Svađa s drugom osobom zapravo je svađa sa samim sobom. Svaka osoba koja je u našoj blizini posjeduje osobine ili aspekte koje i mi imamo. Ovo funkcionira po principu zakona privlačenja i po principu ogledala. Uvjerenja koja imamo formiraju našu realnost, pa zbog toga privlačimo ljude i situacije koje odgovaraju tim uvjerenjima. Kada se dogode konfliktne situacije s drugom osobom, razlog zbog kojeg se posvađamo uglavnom uopće nije pravi razlog, već posljedica pravog uzroka koji je negdje duboko u nama zakopan. Taj uzrok dublje opisuje s kojim dijelom u sebi ne možemo izaći na kraj, s kojim dijelom sebe se ne možemo pomiriti i prihvatiti kao dio svog bića. Na koji način mi privlačimo problematične odnose? Privlačimo tako što naša podsvijest prepoznaje u okolini samo ono što je već u njoj. Recimo da ste osoba koja ima problem verbalno se izraziti, zato što ste u prošlosti bili okruženi ljudima koji su vas kritizirali i nisu vam dali prostora niti razumijevanja za vaša razmišljanja. Ugušili su vašu slobodu da se izrazite. Nakon što se ovakva situacija dovoljno često puta dogodila, u vama se posadilo sjeme uvjerenja da kad god progovorite, netko će se pojaviti tko će vas spriječiti da se izrazite, tko će vas zasuti kritikama. To naravno nije realno i nije istinito, ali zbog vašeg podsvjesnog vjerovanja da to jest tako, tako i bude. Tako će vaša podsvijest u vašoj okolini prepoznavati ovakve ljude i pridavat će im pažnju, što će u vama izazvati emotivne reakcije. Zamislite sada da nemate nikakvih problema s izražavanjem sebe i da vam prethodno opisani ljudi uopće ne zadaju problem. Ne obraćate pažnju na takve ljude, ne smetaju vam. Tada će vaša podsvijest jednostavno zanemarivati njihovo prisustvo i vi nećete imati nikakvu emotivnu reakciju. Biti će vam sve jedno, jesu li prisutni ili ne. Može se dogoditi i da sami postanete ista osoba, kao što su ljudi koji su vas gušili, jer ste nesvjesno naučili da je to jedini način na koji se osoba može izraziti. Kritiziranjem onoga koji ne razmišlja isto kao i vi. To dakle znači da vjerujete da ste uvijek u pravu. Tada ćete u svoju blizinu privući ili osobe koje vole kritizirati druge, pošto vaša podsvijest prepoznaje ono što je već u vama, ili osobe koje se boje reći što misle uslijed straha od kritike. U ovoj istoj situaciji su i ti drugi ljudi koje ste privukli bili privučeni vama, jer i vi činite nečije ogledalo. U obje situacije dolazi do konflikta. Ako ste kritizer, drugima baš neće biti drago druženje s vama. A ako ste žrtva kritizera, stalno ćete nailaziti na takve ljude koji će vam zagorčavati život. Jedino rješenje je raščistiti konflikt unutar sebe, bilo da ste žrtva ili nazovimo to predator. Tada podsvijest prestaje prepoznavati takve slike u okolini, a koje su unutar vas samih. Osnovni uzrok koji nas povrijedi negdje u našoj prošlosti stvori obrambeni mehanizam koji nastavlja živjeti u nama sve dok ne razriješimo uzrok problema. Takav obrambeni mehanizam se aktivira svaki put kada se u našoj neposrednoj blizini nađe osoba koja nas podsjeća na tu situaciju iz prošlosti. Ovo se sve odvija na nesvjesnoj razini, pa zato ljudi uglavnom nesvjesno odreagiraju na nešto čega uopće nisu svjesni, a pritom misle kako je sasvim nešto drugo izazvalo negativnu emotivnu reakciju. Obrambeni mehanizam može biti takav da ubacuje osobu u poziciju žrtve ili u poziciju predatora. Osoba će tako kriviti druge zato što joj ne dozvoljavaju da se izrazi, postavljajući sebe u poziciju žrtve. Ovaj mehanizam će funkcionirati sve dok osoba ne shvati da mora prevladati nisko pouzdanje.
i shvatiti da od njene unutrašnje snage ovisi na koji će način naučiti da se osoba može i treba izraziti. Nije dovoljno posvađati se s osobom koja vam zagorčava život i onda s njom više nikad se ne sresti, ne progovoriti. Time nećete spriječiti da vam se ponovno ne dogodi ista situacija. Kad se mi posvađamo s nekom osobom do te mjere da više nikad ne progovorimo niti riječ, to ne znači da smo se tog dijela sebe riješili za sva vremena. U život će nam doći ponovo ista situacija, slična osoba koja u nama izaziva iste te emocije. Na nama je da prepoznamo da je moguće da će sličan konflikt ponovo se dogoditi, te da naučimo kako to prevladati. Konflikt ne možemo izbjeći time što ćemo izbjegavati osobu. Ne možemo to postići niti zanemarivanjem onoga što nas muči, jer će to u nama opstajati i izaći će na površinu kad tad. Jedini način da se ovo prekine je da postanete svjesni tih dijelova u sebi, da ih razumijete, da shvatite što je uzrok vaše reakcije i da transformirate vašu percepciju toga što vas muči tako da vas više nitko i ništa ne može isprovocirati. To je u principu prava bit prevladavanja ega. Prihvatite te vaše aspekte, oprostite im, tražite oprost za vaš odbojan stav prema njima. Pružite im ljubav, otpustite ih u smislu tereta, a prihvatite ih kao dio sebe. Tada konflikt zauvijek nestaje i više nećete imati slične situacije u životu. Neki konflikti su lakši, a za neke je potrebno puno više strpljenja i rada kako bi se konflikt izgladio. Najintenzivniji su oni koji nastaju s ukućanima, s obitelji ili s bliskim osobama, zato što su vam takvi konflikti svakodnevno na udaru, na repertoaru i zato što znate da ne možete tek tako prekinuti te odnose. Na taj način vi ste primorani raditi na svom problemu, jer je to jedini način da se situacija riješi. Nije uvijek nužno da sa određenom osobom pronađete zajednički jezik i riješite međusobni konflikt. Ovo ovisi i o tome je li osoba s kojom imate konflikt također dovoljno spremna mijenjati sukob koji ima unutar sebe. Može se dogoditi da vi razriješite svoj konflikt, a da druga osoba ne razriješi jer jednostavno nije spremna za to. Tada se događa neka vrsta razdvajanja. Kako u vama više ne postoji konflikt koji vas je mučio, vaša realnost se mijenja. Tako da više nećete privlačiti osobe koje su izazivale da se taj konflikt u vama aktivira. Može se dogoditi da vas život jednostavno usmjeri na drugu stranu. Može se dogoditi promjena mjesta boravka ili promjena načina života, gdje više jednostavno nećete imati fokus na određenim ljudima i konfliktima iz prošlosti. Neke od najtežih lekcija se događaju kad imamo vrlo jaku i blisku povezanost s nekim, a upravo s tom osobom i imamo najteže svađe. Ovo su situacije koje vas tjeraju da do kraja upregnete sve svoje snage kako biste konflikt u vama cijelog izvukli na površinu i razriješili ga. Ovo su situacije u kojima i vi i druga osoba imate neku vrstu zajedničkog konflikta i gdje su obje strane prinuđene poraditi na sebi ako žele da odnos opstane. Naravno, to je najprimjetnije u ljubavnim vezama. Zamislite vezu u kojoj je jedna osoba kritizer, a druga je žrtva kritizera. Ljubav postoji, ali svađe među njima su česte zbog toga što jedno drugome konstantno aktiviraju obrambeni mehanizam, a tada se na ljubav zaboravi. Jedno će se prestati osjećati kao žrtva ako ga ovaj drugi prestane kritizirati i pruži mu podršku, a ovaj drugi će prestati kritizirati samo ako ovaj prvi prestane odašiljati signale žrtve koje aktiviraju kritizersko ponašanje. Iz perspektive obje osobe, svatko će vjerovati da je u pravu, a da onaj drugi nije u pravu. Nastaje rasprava, svađa, vrijeđanja, emotivni ispadi i na kraju obje strane budu povrijeđene.
a razlog je negdje u prošlosti i nema nikakve veze s njihovim odnosom. Za rješavanje ovakvog začaranog kruga potrebno je jako puno strpljenja, međusobnog razumijevanja i puno razgovora. Teško je s osobom u kojoj naša podsvijest prepoznaje prijetnju sjesti i razgovarati lako, kao što bi recimo uradili s nekim prijateljem kojem bi prepričali nekakav događaj. Zato treba postati svjestan svog unutrašnjeg obrambenog mehanizma i to obostrano. Oba partnera trebaju upoznati i svoj štit, ali i štit onog drugog. Kakav je? Kako se aktivira? Što ga aktivira? Što aktivira vaš štit, a kako vi aktivirate njegov? Nakon svake svađe treba prvo pričekati da se emocije smire i onda sjesti i zajednički proanalizirati što se dogodilo. Pri tome trebaju obje ostati hladne glave, da ne osuđuju drugoga za ono što se dogodilo. Ovo je u stvari apsolutno najteži posao, ali nije nemoguć. Kada je ljubav između dvoje prava i iskrena i kada je njihova želja da opstanu kao par jaka, to daje snagu da se oboje potrude do kraja. Ljubav je najveći pokretač, glavni razlog koji daje svrhu borbe i da se svladaju unutrašnji sukobi. Ovakvih začaranih krugova ima puno. Začarani krug se prenosi generacijama i generacijama. Ono što ste naučili od roditelja nastavljate nesvjesno i sa svojom djecom i tako dalje. Mislite da ćete vi skroz drugačije od svojih roditelja? Razmislite dva puta. Mnogi padaju na tom ispitu, grdno se varaju. To možete samo ako prekinete ne fizičke, već karmičke veze koje imate sa svojom obiteljskom linijom, a to je model ponašanja koji se prenosi kroz ovaj začarani krug. Ovo podrazumijeva da proanalizirate sve u vezi obiteljskih odnosa u kojima ste odrasli. Kakav je bio vaš odnos majke i vašeg oca, vas i vaše sestre ili brata, vas i roditelja i tako dalje. Sve što ste naučili o odnosima s ljudima, naučili ste prvo od njih. Naučili ste nesvjesno i ono što je također kod vaših roditelja nesvjesno. I tako se generacijski ova nesvjesnost prenosi s koljena na koljeno. Sada je vrijeme da prekinemo takve karmičke veze. To je vrlo značajan proces, jer prekidamo začarani krug koji su vaši preci nesvjesno prenosili. Dakle, vi rješavate i njihovu karmu. Zato je ovaj period u kojem živimo od velikog značaja, jer se ovo zaista i događa. Rješavaju se karmičke linije duge tko zna koliko tisuća godina, karma koja je uzrok svih nevolja koje su zahvatile ovaj planet. Možemo biti različiti i živjeti u harmoniji kao da smo svi isti i jesmo na duhovnoj razini. Kada konačno razriješimo sve ove zamršene veze, nećemo ih više prenositi na našu djecu, pa će naš planet konačno moći postati ono što svi želimo. Planet mira, ljubavi i obilja za sva živa bića. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili ni jedan novi video.